Poštovani gledatelji televizije Dalmacija, dobro večer vam. U novom smo izdanju emisije Otvoreni studio, a naša večerašnja tema su lokalni izbori. Stoga su s nama u studiju dva gosta, dva zamjenika kandidata za župana Splitsko-dalmatinsku ispred HDZ-a. Gospodin Ante Šošić, dobro večer vam. Dobro večer vama i gledateljima TV Dalmacija. I gospodin Stipe Čogelj, dobro večer vama. Dobro večer. Idete u novi mandat gospodina Blaženka Bobana, nastavljate njegov uspješan rad. Gospodin Šošić, vi se idete ponovo za ulogu do župana. Zašto? Što želite nastaviti? Pa evo, inaugurirali smo neke politike. Dakle, ne one političke politike, nego projektne politike i participacija moja osobna je značajna u takvim jednim politikama. Mislim da imamo još dosta tema koje treba realizira, afirmirati. Mislim da smo postavili jedan dobar koncept, dakle, županija 21. stoljeća koja podrazumijeva da su sve njene silnice i sve njene funkcije razvijene sukladno ovom modernom vremenu i mislim da i u timu gospodina Blaženka Bobana mogu da značajan obol i odlučio sam se kandidirati. Naravno, županijsko prijesedništvo i županijski HDZ mi dao potporu za takav aranžman i sa zadovoljstvom ću sudjelovati u timu Blaženka Bobana. Dobili smo i novu snagu, mlado pojačanje cijenog gospodina Čogelju i mislim da je tim vrlo dobro konstituiran i očekujem korektnu sportsku borbu u ovoj kampanji i na kraju, naravno, građani će su svega, oni će ocijeniti je li to dobro, što je ponuđeno s naše strane. Pa ćemo vidjeti što će biti prvo 16. svibnja, je li tako, a onda vjerojatno možda i u drugom krugu 1. lipnja, ako vidjet ćemo što će se dogoditi. Gospodine Čogelja, vi ste poznati javnosti kao pročelnik, znači županijski za turizam i pomorstvo, sada idete za fotelju do župana. Zašto? Što vam se ponukalo da sad idete za stepenicu gore? Evo, ponukam pozivom i samog župana i pozivom gospodina Ante Sanadera, županijskog odbora HDZ-a Splitsko-dalmatinske županije. Odlučio sam svoja iskustva i dobre projekte koje sam imao sa svojim kolegama unutar upravnog odjela za turizam i pomorstvo prenijeti i na ovu, možemo reći, jednu malo veću razinu i na neke druge odjele unutar Splitsko-dalmatinske županije. Kao što ste i sami svjedočili, dosta smo se trudili, napravili smo dobar niz projekata, pogotovo u onome dijelu efikasne i transparentne javne uprave. Mislim da ćemo u tome dijelu moja malenkost i kolega Šošić u idućem mandatu krenuti i dalje u daljnji razvoj za cijelu županiju i sve županijske tvrtke da idu slijedom upravnog odjela za turizam i pomorstvo. Gospodine Šošić, do sad ste prepoznati kao netko ko rješava probleme vezano za prometnu infrastrukturu. Puno projekata je iza vas, ali puno je ispred vas. Ajte nas posjetite što ste napravili minule 4 godine, što se to realiziralo diljem županije? Pa evo, posjetit ću da smo koncepcijski se postavili neku ravnotežu između održavanja života u Splitsko-dalmatinskoj županiji i naravno razvijanja prometnih i drugih infrastrukturnih projekata. Zašto sam rekao ovo? Zato što smo prepoznali da je jedan najveći izazov u Republici Hrvatskoj, našoj županiji, demografija i tu smo se referirali možda i prvi u Republici Hrvatskoj kao pilot projekt Tu je tvoj dom, projekt novorođene djece, projekt, prvi smo i nabavili školske knjige u Republici Hrvatskoj, pa poslije vlada preuzela našu ulogu. Uvodimo sada novi projekt, također demografski, a to je potpora djeci koji ima više djece u osnovnim i srednjim školama. Realno smo tu utrošili, odnosno investirali, to nije trošak, nekih 11 miliona kuna u Tu je tvoj dom. Ovih potpora u novorođenom djecu je nekih 10,5 milijuna kuna, odnosno 10.200 djece tretirano kroz naše mjere, što je jedna značajna poluga podržavanju života na pasivnim područjima naše županije. Veće su bile premije. Također, u cestovnu infrastrukturu smo nekih 287 milijuna kuna uložili preko županijske uprave za ceste. Ne zaboravimo da su naše tvrtke, naši alati za upravljanje projektima i politikama. Tu je značajnije stvari, sve ovog glavna otočka cesta Čijovo, pa Vela Farska Murvica, nova cesta, rekonstruirano je nekih skoro 100 km cesta. Značajna iskorak napravili smo i u zdravstvenom sektoru, to je izgradnja galenskog laboratorija, lučku infrastrukturu smo obilno investirali, također, evo, ne zaboravimo luku Sučuraj, koja je pred završetkom, luku Pučišća, pred završetkom luka Kašta Stari, skoro 50 milijuna kuna. Očekujemo, mislim da će kolega više se referirati o tome, brzo početak Omiša. Pokušali smo i s državnom razinom postići jednu
usklađenu, sinhroniziranu politiku, prepoznajući ono što treba našem području. I tako smo projekte artikulirali Vlade Republike Hrvatske, zahvaljujem se i premijeru jer imao sluha, i naša županija je u infrastrukturnom smislu došla na vrh prioriteta Vlade Republike Hrvatske. Zahvaljujem naravno gospodinu Butkoviću i Škoriću, Josipu, kao direktoru Hrvatskih cesta. Evo vidjeli ste, i neki dan smo potpisali 171 milijun kuna, znači širina 137 milijuna kuna, zapadna splitska rampa 24 milijuna kuna i 10 milijuna, odnosno 9,9 milijuna mravinačka rampa. Također je u nabavi mravinačka rampa sa prva, druga i treća faza spoja na čvor Karepovac, negdje procjena vrijedno 65 milijuna kuna. Pokrenut je nabava za radove ulaz u sjeverni portal tunela Kozjak, neki 29,5 milijuna je procjena vrijednost. Pokrenuto je prethodno savjetovanje za proboj tunela Kozjak, to je nekih 485 milijuna kuna je osigurano u planu Hrvatskih cesta. Očekivamo i tu iskorake. Artikulirali smo niz tema koje su sada u pripremnoj, odnosno projektnom fazi. Recimo, ugovorena je SUO idejno rješenje do građevne dozvole za čvor TTS, čvor Dugi Rat. Također smo pokrenuli imotsku priču vezano za zagvozd granica Republike Hrvatske, odnosno zagvozd Imotski. Tu je isto ugovorena SUO geodezija, geotehnički radovi, sve do lokacijske dozvole. Očekiva negdje polovinu iduće godine lokacijsku dozvolu, građevnu realno u rujnu, odnosno u listopadu 2022. i u novom operativnom programu krenuti dalje s time. Nismo zaboravili puno miliona, županije. Puno miliona, puno projekata, puno kuna. Tako je, i u zdravstvenom sektoru smo iskorak. Evo, obnovili smo 17 škola energetske obnove, obnovili smo više od 25 ambulanti, specijalizacije kontinuirano ulažemo u specijalizacije doktora jer smo vidjeli da je deficit sa doktorskom strukom. Generalno, županiju smo pozicionirali na način da svakom području dajemo njegove komplementarne prednosti, odnosno komparativne prednosti, pokušavamo razvijati točno i one industrije i projekte koji su primjereni za to područje. Prema tome, puno toga iza nas, a puno toga i nas i čeka, ako naravno stvari budu događale po scenariju koju ste spomenuli na početku. Puno projekata, puno miliona, puno papira, puno ste toga pokrenuli. Međutim, taj projekt, Tu je tvoj dom, je pobrao najbolje uspjehe. Svi su ga pohvalili. Međutim, zanimljivo je što opet kažu na kraju. Što će mi obnova moje kuće, mog stana, ne znam, zemlje, ako nemam posao? Je li imate u tom smjeru vezano za gospodarstvo neki novi razvitak? Pa imamo, evo, moj pogled na svijet je jedinstven prilično. Imao sam sreću što sam sa gospodinom Blaženkom Bobanom uspio to artikulirati u vrh naše politike, a to je da pokušavamo zadržati kontinuirane nizove stanovnika i kontinuirane ekonomske silnice od granice prema urbanim područjima, jer poznato je da je Split i splitska aglomeracija najpotentnija dohodovno, da je tu najlakše naći posao i ostalo. Međutim, tema je kako upravo od granice zadržavati život, a pokušati neke ekonomske silnice realizirati. U planu nam je izmještati dio naših takozvanih, to se zove riječnikom državni intervencionizam, ako ga tako možemo nazvati, a to znači pokušaj građenja gore objekata koji će biti navezani na županiju. Recimo, planiramo 3 staračka doma izmjesti točno uz granicu i držati gore zaposlene ljude, a s ovom politikom Tu je tvoj dom, osigurati im i dom. I onda ćete imati županiju koja ima kontinuirani niz stanovnika i ekonomska žarišta koja jesu manje vrijednosti, ali su ta ekonomska žarišta dovoljna da održe život i da se uklope u ovaj aranžman koji sam spominjao. Da. Gospodin Čogalja, za svoj projekt Pomorsko je dobro dobili ste čak i nagradu. Struka je prepoznala što ste radili. Naime, počnite se brinuti za najbolji, najvrijedniji resurs Splitsko-dalmatinske županije. Pomorsko je dobro. Puno problema, ali i puno uspjeha. Gledajte, sa problema se treba uhvatiti u koštac. Evo, ni ja sam, ni moji kolege, ni sam župan gospodin Blaženko Boban nismo htjeli sjediti mirno i govoriti da nešto naš nije problem, da nisu naše nadležnosti, nego smo se sa problemom uhvatili u koštac, pokrenuli projekt Pomorsko je dobro, dobili veliki niz prijava, neke smo riješili, neke nismo uspjeli riješiti, evo i sami ste svjedočili, nedavno je gospodin Blaženko Boban zatražio i od ministra i gospodina premijera, gospodina Plenkovića, da i županije dobiju inspekcijske ovlasti, tako da možemo konkretno nastupiti i na terenu. Do sad smo mogli samo moliti inspekcijske službe
da odrade svoj dio posla, a pogotovo doskočiti onim drskim počiniteljima koji to obično rade od petka popodne do nedjelje na večer kada inspekcijske službe ne rade. Splitsko-dalmatinska županija i jedinice lokalne samouprave imaju puno bolje alate u tom dijelu da se koriste i rad, noćni rad i rad vikendom, znači puno lakše možemo kontrolirati, jel, i naši kolektivni ugovori su puno jednostavniji, tako da je to smjer u kojem smo krenuli. Znači, prihvatiti odgovornost, rješavati probleme, ma koliko oni bili teški, evo, više navrata smo razgovarali i pričali i mogli smo se izvući na to da nisu naše odgovornosti, ali na to ne prihvaćamo i to uopće nije naš cilj. Sama ta kampanja Pomorsko dobro donijela je i puno veća financijska sredstva koje smo uložili, naravno, u razvoj pomorskog dobra. Znači, ukupno oko 40 milijuna kuna je Splitsko-dalmatinska županija uložila u protekle 4 godine samo za projekte plaža, možemo to uvjetno tako reći, odnosno pomorskog dobra, šetnica i slično, a skoro 400 milijuna kuna investicijski ciklus Lučke uprave Splitsko-dalmatinske županije, o čemu je gospodin, odnosno kolega Šošić, govorio. U niz luka se ulagalo. Svega toga ne bi bilo da nismo uspjeli uvesti i zavesti red na pomorskom dobru i zaraditi skoro pa i 200% više sredstava u protekle 4 godine nego što se do sada i zarađivalo. Mislim da taj model, taj način i pristup rada možemo primijeniti i na druge odjele. Puno je perspektive pred nama, evo nova financijska perspektiva Europske unije do 2027. godine. Snažno pripremamo prilagodbu projekata na pomorskom dobru vezano za klimatske promjene. Moram pohvaliti Kaštela, Postranu i Trogir koji snažno rade na tom području. Inače, i to područje je najosjetljivije vezano za podizanje razine mora. Moramo biti spremni s projektima da nas Europska unija ne čeka što prije potrošimo taj novac. Imat ćemo vremena i za neke druge projekte ili za samu nadogradnju. Tu su vam i zelene inovacije, zelenih industrija i plavi rast. To su novi sektori koji su dosta propulzivni i koji će Europska unija dosta pratiti. To je dio našeg programa. Na njima mislimo raditi. Evo, ja sam dobio tu dužnost da popratim te, možemo reći, industrije 21. stoljeća. Ono što će nam biti naglasak je svakako energetska održivost naših otoka i tu vidimo i priliku za nova mjesta, za nova zapošljavanja, za nova dodatna radna mjesta. A kao što je turizam u Dalmatinskoj Zagori, našem biseru turističkome, ja uvijek volim reći da je Dalmatinska Zagora najveći potencijal. Na taj potencijal se mogu nadovezati i mnoge druge industrije i obrti, trgovine i uslužne djelatnosti koje će vratiti život u naš biser Dalmatinsku Zagoru. Gospodin Čugalja, što je sa zakonom o upravljanju pomorskim dobrom? Već ga godinama najavljuju, nosu se neke promjene, a evo sad vi imate priliku tražiti inspekcijski nadzor. Tako da napokon upravljamo kako bi trebalo našim blagom. Evo, pokrenuli smo inicijativu za donošenje možda novog zakona o zaštiti valorizaciji pomorskog dobra gdje bi se točno govorilo o inspekcijskim ovlastima na području pomorskog dobra. A željno iščekujemo i novi zakon o pomorskom dobru i morskim lukama. Često koristim priliku, gospodin Blaženko Boban i ja osobno, da pozovemo ministra gospodina Butkovića i premijera gospodina Andreja Plenkovića da ukažemo na važnost izmjene toga zakona. To nije bitno samo našoj županiji, to je bitno cijeloj Jadranskoj Hrvatskoj. Kao što ste rekli, naše more, naša obala je vrlo bitan i važan resurs. Naravno da kad govorimo o tome resursu, ljudi često pomisle da ga mi želimo samo koristiti. Mi želimo taj resurs zaštititi i napraviti jedno održivo korištenje koje će ostati za našu dicu i za dicu naše dice, tako da oni sutra imaju blagodati od toga resursa, sunca i mora koji je i temelj naše turističke ponude. Da, znači uvodite reda. Do župane Šošić, priča je bila oko toga da radimo ravnomjerno razvoj županije, međutim na neki način se ipak stalo vezano za navodnjavanje Imotskog, Bekijskog polja, Sinjskog, Vrgoračkog, ali se nešto pokreće. U kojem smjeru? A točno je, sinteza svih politika je ravnomjerna razvoja, ali to nije nikakva mantra koja se govori iz PR-ovskih razloga, to je jednostavno potreba terena. Ako biste uzeli otoke koji imaju neku posebnu mikroklimu i posebne obilježje, onda njih treba razvijati u kontekstu pomorstva, turizma, eventualno poljoprivrede, splitske aglomeracije, aglomeracija koja ima najpotentnije u svakom
smislju, ona je dohodovno najpotentnija, ona je i sveučilišni prostor, prostor visokih tehnologija, prostor znanstvenih centara i slično. Zagora je predeterminirana za ovo što ste rekli, dakle poljoprivreda, obnovljivi izvori energije i prerađivačka industrija putem poslovnih zona i to je to što čini tu definiciju jasno. Što se tiče navodnjavanja polja, nažalost, imamo velike probleme sa propisima, odnosno procedurama, posebno prilikom utvrđivanja rješenja o prihvatljivosti zahvata na okoliš sa suvom. Evo, imali smo slučaj da smo pokušali Trnovaču pilot projekt 500 hektara u Sinjskom polju, pa se pojavili raznorazni problemi sa vrstama biološkim i slično, gdje je oduzelo to nekoliko mjeseci i vremena. U Vrgorcu smo nedavno imali poplavu epskih razmjera i taj projekt je sada mora biti kompatibilan sa ovim što se planira hidrotehničkim tunelom rješavati daljnje opasnosti. U Imotsko-Bekijsko polje tu je napravljena sva projektna dokumentacija. To je problem što Ričićko jezero ima ogromne gubitke vode. I primarni zadatak je bio izrada dokumentacije istražnih radova na tome gdje se utvrde gdje je ta prostor na koji se gubi voda i da bi se onda krenulo dalje. Ja mislim da ćemo u ovome razdoblju idućem realizirati sva tri ta projekta i mislim da je to dramatično će unaprijediti mogućnost bavljenja poljoprivrednom, sanirat će ove vode koje zimi plave i imati biološki minimum i kontinuirani dotok vode u vremenu kada je potrebno navodnjavati sva tri ta polja. A bolja poljoprivreda znači sutra i bolje uvjete za turizam? Tako je, turizam je jedna od naših glavnih grana, međutim nastavit ćemo napraviti da u tom dijelu ne bude dominantna, jel, turizam kad je dominantan često zna dovesti do procesa koji nisu pozitivni, jel, za samo gospodarstvo. Turizam ćemo nastaviti disperzirati, jel, kao što sam spominjao našu Dalmatinsku Zagoru, evo pokrenuli smo jedan i prekrasan projekt Dalmacija Storytelling s kojim ste upoznati, koji će našu i kulturnu i prirodnu baštinu dići na jednu veću novu razinu i našu ponudu, poput ponudu muzeja, naših turističkih vodiča dignuti na veću razinu, napraviti jednu platformu koja će biti odskočena daska za sve te ljude koje rade u tom dijelu. A također ono što smo napravili sa dragim kolegama iz drugih upravnih odjela, evo moram naglasiti kolegu Damira Brčića, kolega Tomislava Đonlića, zajednički radimo na projektima ICT Županija i Centar izvrsnosti Splitsko-dalmatinske županije. Kad uzmete turizam, kad uzmete pomorstvo i ta dva projekta, napravili smo jednu zajedničku priču koja može dići i samo gospodarstvo na području naše županije na jednu veću razinu. Zašto se ne i brendirati kao i županija za IT, županija koja je ugodno za živjeti, ugodno mjesto za živjeti, za rad i za sam turizam. Zašto ne bi stručnjaci izvanka došli ovdje u naš grad Split i našu Splitsko-dalmatinsku županiju. Vidjeli ste sad inicijativu vlade koju je pokrenuo gospodin Andrej Plenković vezano za vize za nomade. To je priča koju mi želimo slijediti, a tu je priča i Centar izvrsnosti i Međunarodne škole koje je kolega Đonlić zajedno sa svojim kolegama pokrenuo i sve skupa kada stavite tu jednu priču, jel, to je puno rada i truda iza toga i planski je napravljeno i ja sam siguran da će u idućem mandatu koji ćemo mi osvojiti da budemo ovako pozitivni, sav taj rad koji smo uložili u ove protekle 4 godine izaći na vidjelo i gospodarski, da će ljudi konkretno osjetiti na terenu sve što smo mi radili na tim projektima. I uživati u tim projektima. Gospodin Šošić, županija za tebe. Još jedan projekt koji je namijenjen poduzetnicima, malim obrtnicima. Reakcije su bile poprilično dobre. Koliko ste pomogli poduzetnika? Jesu li svi iz ovog dijela užeg oko Splita ili ipak iz svih dijelova županije? Pa gledajte, županija vam ima nekih 20 mjera za poljoprivredu, više od 35 programa je mjera za gospodarstvo. Sada ide na brat, trebalo više od pola sata. Ali uglavnom moramo znati da smo recimo preko samo kreditiranja poduzetništva emitirali preko 2,5 milijarde kuna kreditne emisije. U narednom razdoblju planiramo cirka još 500 milijuna kuna. Zadržali smo i u COVID krizi sve moguće potpore koje smo imali prema poljoprivrednicima, prema malim start-upovima, prema ozbiljnijim tvrtkama. Ne zaboravimo da je struktura gospodarstva u županiji preko 98% su mala i srednja trgovačka društva. Kontinuirano podupiremo, nedavno smo potpisali 274 potpore za male start-upove gdje se maksimalna potpora može biti do 50 000 kuna ako su tradicijske djelatnosti.
Uveli smo također da i mogu se plaćati i tri bruto plaće koje vlada isplatila za ožujak uvećane za doprinose kao jedno od mjera plus ostale opremu i ostalo za male start-upove. Županija za tebe je nešto što je integralan jedinstven paket mjera iz koga se svak može pronaći neku nišu za sebe. Po meni žene poduzetnice je isto nova tema koja je afirmirana i konačno artikulirana. Sve više žena se bavi biznisom. Teže zaposljive osobe i osobe invalidi također su tretirane kroz neke potpore i mjere. Kažem da županiju u narednom razdoblju čeka jedno veliko gradilište. Po mojom skromnom procjeni, županija idućih nekoliko godina u nju će uloženo biti minimalno 8 milijardi kuna, a reću vam kad sad to onako ispalite, čini se da je neozbiljno, neodmjereno i navijački u kontekstu lokalnih izbora, ali nije. Ugovoreno se 4,6 milijardi kuna aglomeracija. Po našem programu i planu rada, župana Blaženka Bobana, ulaganja županije putem naših ustanova, tvrtki i same županije, putem projekata, potpora i drugih aktivnosti su negdje 2 milijarde 100 milijuna kuna. Uzmemo li ulaganja u cestarski sektor samo, evo ima jednu tablicu ovdje kod sebe, gdje je prošle godine ovom i u nabavi Hrvatskih cesta je u planu nekih 1 milijardu 700 milijuna kuna bruto. Suma tih samo varijabli bez evropskih fondova, odnosno bez još veće participacije u korištenju evropskih fondova, nekih 8 milijardi kuna. Fascinantna brojka, mislim, moram vas pitati. Iz ovoga se može zaključiti da nema nikakvoga populizma, nema nikakve želje za dominaciju, ovo su jednostavno argumentirane brojke i ovo je dokazivo sve i ovo je dio našeg programa, rekao sam, nije ništa izvučeno iz prsta, sve je obrazloženo. Sve u sklopu projekata, je li tako? Međutim, gospodine Šušić, imamo jedan veliki problem, a toga smo svi svjesni. Regionalni centar za otpad Lećevica, što s njim? Hoćemo ga napokon dobiti? A gledajte, ja sam tu imam jedinstven stav od samog početka kad sam počeo tu temu komentirati. Dakle, mi smo kao država realno bili dosta nepripremljeni, neozbiljni. Bavili smo se time dugi niz godina, a da uopće nismo imali jedinstven plan šta s time učiniti. Pa smo mijenjali zakone, procedure, mijenjali smo koncepte. Pa nismo znali hoćemo li centar za gospodarenje otpadom, hoćemo li spalionice, hoćemo li ići na 100% primarnu selekciju, što je nemoguće. I oni primjeri koji se spominju na Krku, dakle, moramo znati, je to isto jedna mantra koja se pokušava plasirati, ne bi li se oslabilo eventualno županijski projekt i drugih županija. A u dio reciklanata vam ide u Marišćinu iz Krka, ne može se sve razvrsta, posebno miješani komunalni otpad. Dakle, problem je bio ako od 13 županija, samo dvije županije ili dva grada uspiju izgraditi to, a sve dugo predugo traje, onda nije problem više u onome ko to provodi, nego problem u nečem drugom. Ulaskom u Evropsku uniju smo se ozbiljili, realno, izgubilo je se vremena na projektu Regionalni centar čistog okoliša, ali je ipak on sada začet točno na pravilnim metodološkim postavkama i evo, znate sami da je postupak evaluacije ponuda u tijeku izvlaštenja za zemljište. Uspjeli smo to staviti kao prihvatljivi trošak, to je perspektiva i alternative tome nema. Priča, znači, dobit ćemo Lećevicu. Priča da se može sve razvrstati je apsolutno pogrešna. Gospodine Čogalja, kažete, bit ćete do župan 21. stoljeća modernog doba. Što ćete konkretno napraviti za mlade osim ove IT industrije? Imate li još neku viziju za naše naraštaje buduće? Pa gledajte, mladi su u svakom slučaju u fokusu Splitsko-dalmatinske županije. Kolega Šošić je govorio o projektima. Cilj je da mladi ostanu ovdje u gradu Splitu i našoj Splitsko-dalmatinskoj županiji. Jedan IT je jedan dio toga sektora. Spomenuo sam plavi rast i zelene industrije. Upravo smo i u planove osnivanja agencije za energetiku Splitsko-dalmatinske županije, što je jedna vrlo bitna stvar. Time se otvaraju radna mjesta, to je vrlo dobro i vrlo bitno, a i kroz ove obrazovne programe Centra izvrsnosti i ICT županije otvaramo mladima priliku da steknu znanja, steknu sposobnosti dodatne, te ta znanja i sposobnosti koje steknu primjene točno na gospodarstvo ovdje u Splitsko-dalmatinskoj županiji, suradnja sa sveučilištem u Splitu koje je
vrlo, vrlo bitna komponenta, vrlo bitna komponenta za razvoj gospodarstva je na visokoj razini. Zajednički surađujemo sa gospodinom rektorom, surađujemo na transferu tehnologija, na ostanku, na pomoći tim mladim startupovima, kolega Šošić je spominjao. Znači imamo cijeli plan od inkubacije, od samog fakulteta do faze startupa, do faze razvoja tvrtke, pa i samog Dračevca koji je dio ovaj programa našeg dragog prijatelja Vice Mihanovića, konkretno kao finalna faza, ajmo reći, razvoja jedne tvrtke koja je mlada osoba koja započne raditi ovdje mogla pratiti. Naravno da je podizanje gospodarstva najbitniji plan dela koji ostavimo, koji dobiju radna mjesta, oni će i ostati tu, začeti će svoju obitelj, onda dolaze i ove poticaje koje Splitsko-dalmatinska županija ima vezano za novorođenu djecu i naše jedinice lokalne samouprave, a i postanovi koje razvijamo i na području grada Splita i Splitsko-dalmatinske županije. Mislim da je župan Boban stavio veliki fokus na mlade i na mlade obitelji. Tako je radio kad je bio i gradonačelnik grada Solina. Iste metode, možemo reći, primjenjuje i na području Splitsko-dalmatinske županije. Tako da, ja kažem, nije ni za ludu ovaj slogan naše kampanje "Neka djela govore", jer stvarno puno je djela napravljeno. Još nas više toga očekuje. Puno posla je to. Međutim, kolega Šošić i ja se radujemo poslu. To nas čini veselim. Naše obitelji možda malo i nisu toliko, možda su malo više pate, međutim imaju razumijevanja. Evo, dijelim tu strast da ipak našim građanima život učinimo ugodnijim. Da. Gospodin Šušić, evo kad smo već kod dijela, zadnje moje pitanje, kratki odgovor želim. Naime, sad ćete imati, ako dobijete povjerenje, još 4 godine mandata kao dožupana. Što ćete prvo napraviti? Pa nastavit ću sa onim što sam radio, snažan pritisak na ovo što je potpisano da se počne raditi. Na ovih skoro 8 milijardi kuna što čekamo, tako? Da se realizira? Dakle, ja ulazim potpuno iz istih cipela u... Samo sam ovaj... Novi mandat, nove godine, 4. Život i projektiva nemaju neki datum. Oni su kontinuitet, ono što ste počeli već raditi, pratite i dalje. Fokus tema je naravno gospodarstvo, održivi je razvitak i sve ono što građanima naše županije na korist, a jedan osobni čin ću učiniti, sad ne bi ga dijelio. Otiću se zahvaliti svojim roditeljima na tome što sam živ i dragom Bogu. U naše ime također i zahvalite. Gospodin Čugelja, ako od mjesta pročelnika postanete do župan, koji će vaš biti prvi konkretni cilj? Konkretni prvi cilj, evo kao što sam rekao na vaše prvo pitanje, cilj je da Splitsko-dalmatinska županija, svi službenici budu uistinu servis građana. Evo, nedavno smo imali spajanje sa uredom državne uprave, sad je to Splitsko-dalmatinska županija, puno veći broj djelatnika i službenika sada imamo i cilj je da uistinu postavimo servis građanima, da postanemo dostupni. Kolege evo, intenzivno rade na tome, ali svezano i sa, možemo reći, IT sektora i vezano za razvoj svih ovih pravnih dijelova, pravilnika i slično, kako bi taj cijeli veliki stroj postao što podmazaniji i što bolji. Mislim da je to jedan od prvih ciljeva koji ću sebi osobno zadati, da postavimo jasna mjerila, jasne kriterije i popis poslova svakoga djelatnika što će raditi. Ipak smo mi tu zbog građana. Gospode, hvala vam na gostovanju u našoj emisiji. Naravno, očekujemo da ovo što ste obećali ispunite. Pa gledajte, ozbiljni smo ljudi, program je ozbiljan i mislim da je prima prva violina gospodin Blaženko Boban. Mi smo prateći ansambl, ali mislim da je složena vrlo dobra momčad i građani prepoznaju. Već sam vidio po komentarima da je to nešto što je dobro i kapacitirano i ljudski i intelektualno da vodi županiju. Znači, uštimali ste triju, je li tako? Program je konkretan, ček lista se može napraviti, pratite nas. Da, odlično, hvala vam. Poštovani gledatelji, zahvaljujem i vama. Pratili ste emisiju Otvoreni studio i naravno i dalje vas pozivamo da ostanete uz program Televizije Dalmacija. Ugodan nastavak večeri vam želim uz laku noć.